Za boravak u prirodi prije svega je potrebno obratiti pažnju na svoju odjeću, prikladnu odjeću, znači iznošenu obuću koja neće žuljati, koja će vas zaštititi, najbolje nešto u obliku gojzerica. Sve drugo je više manje sporedno, ali je jako bitno držati se prirodnih materijala, znači komotne odjeće, odjeće u kojoj tijelo diše, a i na kraju krajeva jako je bitno zaštititi glavu. Što od mehaničkih ozljeda, što od utjecaja sunca ili kiše ili bilo kojih oborina. Što se tiče opreme, bilo bi jako dobro ponijeti sa sobom ruksak u koji bi spremili, znači, najneophodnije što nam je potrebno. Među ostalim, znači, alat za branje, hranu, piće, ali je jako bitno ponijeti i nešto od one opreme koju zovemo oprema za svaki slučaj. Znači, to nije oprema koja će nam vjerojatno zatrebati, ali u nekim iznimnim situacijama bi nam mogla značiti veliku razliku. Tu je uvijek potrebno ponijeti nešto za potpalu vatre, potrebno je ponijeti bilo kakvu zamjensku odjeću, ali je dobro ponijeti i nekakvu ceradu ili šatorsko krilo s čime bi si mogli napraviti eventualno improvizirano sklonište ako je dulji boravak u prirodi ili ako se nešto nepredvidivo dogodi i moramo ostati noćiti u šumi. Najčešće greške početnika prilikom odlaska u prirodu su nerazmišljanje o orijentaciji, nerazmišljanje o svojim pozicijama, o orijentirima oko sebe, kako se vratiti na početnu lokaciju, ali je poprilično česta i greška to što ljudi ne uzimaju sa sobom potrebnu opremu i često puta zaboravljaju da trebaju ponijeti sa sobom i vodu i hranu. Često puta ljudi dolaze u takva stanja da im je zdravlje ozbiljno ugroženo.